Evanđelje po Ivanu, 3. poglavlje. Među farizejima bijaše neki čovjek, Nikodemo ime, glavar židovski. On dođe k njemu noću i reče mu: Rabiji, znamo da si učitelj od Boga došao, jer niko ne može ova znamenja činiti koja ti činiš, a da Bog nije s njime. Isus mu odgovori: Zaista, zaista kažem ti, ko se ne rodi nanovo odozgor, ne može vidjeti kraljevstva Božjega. Rekne mu Nikodem: Kako se neko može roditi kad je star? Zar može i drugi put ući u utrobu svoje majke i roditi se? Isus odgovori: Zaista, zaista kažem ti, ko se ne rodi od vode i od duha, ne može ući u kraljevstvo Božje. Što je rođeno od tijela, tijelo je, i što je rođeno od duha, duh je. Nemoj se čuditi što ti rekao, trebate se roditi nanovo odozgor. Vjetar, kao i duh, puše gdje hoće. Čuješ mu šum, ali ne znaš odakle dolazi i kamo ide. Tako je sa svakim koji je rođen od duha. Nikodem mu na to reče: Kako to može biti? Isus mu odgovori: Ti si učitelj u Izraelu, a ovo ne shvataš? Zaista, zaista kažem ti, zborimo što znamo i svjedočimo o onome što smo vidjeli, a svjedočanstva našega ne primate. Ako vam rekao o zemaljskome i ne vjerujete, kako ćete vjerovati kad vam reknem o nebeskome? Niko nije uzišao na nebo do onaj koji siđe s neba, sin čovječiji. I kao što je Mojsije podigao zmiju u pustinji, tako treba biti podignut sin čovječiji, da svaki koji vjeruje ima u njemu život vječni. Jer Bog je tako ljubio svijet da je dao svoga jedinorođenog sina, kako nijedan koji u njega vjeruje ne bi propao, nego imao život vječni. Bog doista ne posla sina na svijet da svijetu sudi, nego da se svijet po njemu spasi. Ko vjeruje u njega, ne sudi mu se. Ako ne vjeruje, već je osuđen, jer nije vjerovao u ime jedinorođenog Sina Božjega. A ovo je sud. Svjetlo je došlo na svijet, ali se ljudi zavolili više tamu nego svjetlo, jer im djela bijahu zla. Doista, kogod čini zlo, mrzi svjetlo i ne dolazi k svjetlu, kako mu se djela ne bi razotkrila. Ali ko čini istinu, k svjetlu dolazi, kako bi se očitavalo da su njegova djela učinjena u Bogu. Poslije toga dođe Isus sa svojim učenicima u područje Judeje, te je s njima ondje boravio i krštavao. A Ivan je krštavao u Enonu, blizu Salima, jer je ondje bilo mnogo vode, i dolazili su i bili krštavani. Ivan, naime, još ne bijaše bačen u tamnicu, i dođe do prepirke Ivanovih učenika s nekim Židovom u vezi s obrednim pranjem. Tada dođeše k Ivanu i rekoše mu: Rabiji, onaj što s tobom bijaše preko Jordana, za koga si ti svjedočio, eno, on krsti i svi dolaze k njemu. A Ivan odgovori: Niko ne može ništa posvojiti ako mu nije dano s neba. Vi mi si sami svjedočite da rekao: Ja nisam Krist, nego pred njim sam poslan. Ko ima zarušnicu, zarušnik je, a prijatelj zarušnikov koji stoji i sluša ga, veoma se raduje zaručnikovu glasu. Ta se dakle moja radost sada ispunila. On treba rasti, a ja se umanjivati. Ko odozgor dolazi, nad svima je. Ko je sa zemlje, taj je zemaljski i zbori zemaljski. Ko s neba dolazi, nad svima je. On svjedoči o onome što je vidio i čuo, a njegova svjedočanstva niko ne prima. Ko primi njegovo svjedočanstvo, potvrđuje da je Bog istinit. Doista,
onaj koji Bog posla zbori riječi Božje, jer on duha ne daje na mjeru. Otac ljubi sina i sve je predao u ruku njegovu. Ko vjeruje u sina, ima vječni život. Ako ne sinu ne vjeruje, neće vidjeti života, nego Božji gnjev ostaje na njemu.